Predsjedavajući, pozdravljam povjerenika. Zahvaljujem revizorskom sudu na izvješću i uvijek su nam ova izvješća itekako važna jer nam pomažu da poboljšamo sustav upravljanja sredstvima iz EU proračuna. Naravno, ono na što moramo paziti je da se uz usmjeravanje na zakonito, namjensko, u skladu s pravilima korištenja sredstava, usmjerimo i na efikasno i pravovremeno korištenje sredstava te ispunjavanje zadanih ciljeva i rezultata. Zato apeliram na revizorski sud da u svojim revizijama što više daje preporuke i ocjene koliko su zaista evropski ciljevi u državama članicama kroz korištenje evropskih sredstava ispunjeni. Otvaramo li nova radna mjesta, smanjujemo li nezaposlenost mladih, ostvarujemo li rast i razvoj i to dugoročan i održiv. To je ono na što moramo zajedno paziti. Isto tako ako pojednostavljujemo sustav, važno je da i revizori to prate, recimo kad je u pitanju metoda pojednostavljenih troškova. Hvala vam.